Ljudi, veliki pozdrav, dobrodošli na kanal Kripto teme, kriptovalute, evo negativne vijesti o Bitcoinu, o kriptovalutama, gotovo je jednostavno, trebate prodati sve što imate, trebate se povući, povucite sve što imate, prodajte, uzmite taj novac pod hitno i jednostavno to je to, probali smo, nije prošlo, kriptovalute propadaju, sve se raspada, minjašnice propadaju, završena priča. To je poruka koju nam šalju mediji, međutim, ajmo stati na loptu ljudi, nije tako kako smo krenuli. Idemo samo malo ući u priču. Idemo malo ući u priču, ukrašću vam par minuta vašeg vremena da vidimo kako to izgleda kad bitcoin propada kad, kad cijena malo padne kad propadne neka mjenjačnica i tako dalje zašto svih ovih godina mediji vole izvještavati o tom bitcoinu koji propada koji se raspada u jednom trenutku a onda kad cijena eksplodira gore kad, kad se rade lude stvari u bitcoinu e onda opet Proglašavaju ga balonom koji će kad tad eksplodirati i onda kad on eksplodira malo, e onda ga opet proglase mrtvim i naravno žive od vaših klikova, žive od vaših posjeta, žive od vaše negativne emocije jer negativna emocija puno više utječe na otvaranje članaka i naravno u konačnici život od vaših klikova na način da Google zna. Tko ste vi da Google zna vaše navike pretraživanja života, trošenja novaca, što radite, koliko zarađujete, koliko trošite, sve živo Google zna o vama. I naravno, kad netko otvori članak o kriptotemama, kriptovalutama, normalno da će e, tom portalu, tom mediju taj članak zaraditi puno više novca nego neki tamo članak da je neka starleta hoda s nekim ili da je baka prase objavio novu pjesmu. Baka prase može imati članak milijon otvaranja a tema o Bitcoinu neka ima samo 100.000 otvaranja i članak o Bitcoinu će zaraditi više. Više novca. Tako da, čisto da znate, mediji vole pisati negativno i mediji će uvijek pisati negativno i zato uopće me ne brine, ne otvaram članke, ne čitam medije, pogotovo na Balkanu, niti jedan medij koji izvještava o kriptovalutama, mislim da mi neko stavi pištolj na sljepočnicu da moram otvoriti članak, mislim da ga ne bi otvorio iz razloga jer već znam što se u tom članku što mogu očekivati, masovno sijanje panike, masovno sijanje jedne histerije. Međutim, kad pratimo ovako stvari sa strane, kad smo malo više u priči, kad, kad trošimo po 15-16 sati dnevno na ovo, jednostavno sve to nam je smiješno, samo odmahnemo rukom i znamo da nas uskoro čeka izvještavanje od ovoga da je Bitcoin mrtav, da nas opet čeka Bitcoin je bubble i tada ćemo se opet nasmijati, odmahnuti rukom, nećemo otvoriti članak, jednostavno mi znamo kud ova priča ide. Do, do, događa se sad situacija, dolazi nam halving kroz godinu, godinu nešto dana, 2024. godine, ne samo halving, vidjeli ste onaj podatak prije dva dana, u svega 60 dana preko 150 .000 novih ljudi je kupilo minimalno jedan bitcoin i prvi put u povijesti smo probili brojku od 1 milion onih koji posjeduju barem jedan jedini bitcoin. Pad FTX uzrokovao je puno toga negativnog, naravno, međutim, pad mjenjačnice FTX će uzrokovati i puno toga pozitivnoga. To je moje mišljenje, nije financijski savjet, nije kripto savjet. Vidjeli smo tu aferu uh, sa, sa lažnim Bitcoinom. Znači, sada će se dogoditi, dogodit će se ta neka regulacija koja se mora dogoditi, htjeli mi, ne htjeli, ona će se morati dogoditi negdje kroz mjesec dana, negdje kroz tri, negdje kroz pet, negdje kroz godinu dvije, ali će se dogoditi i ona se mora dogoditi i to je nešto s čim svakako moramo živjeti. Međutim, su pozitivni aspekte te jedne regulacije. Pa imamo stotine, stotine mjenjašnica. Mnoge od tih mjenjašnica lažiraju svoje stanje, lažiraju uh, stanje Bitcoina na akauntu. Mnoge od tih mjenjašnica kad vi kupite Bitcoin na toj mjenjašnici, vi ga sebi tamo vidite na stanju, međutim on ne postoji u mjenjašnici jer mjenjašnica je ko zna što radi sa vašim novcem. I mnoge mjenjašnice će još propasti i to je nešto s čim se ne možemo uh, lagati i to je tako kako je to je tako kako je. Međutim, regulacija će dovesti do toga da će opstati najjače menjašnice, regulacija će dovesti do toga da će menjašnice zaista morati imati jedan kroz jedan Bitcoin koji vi kupite kod njih. Što će se tada događati? Menjašnice koje nemaju Bitcoin, a na stanju vam tamo stoji da ga imate, morat će ga kupiti za vas. Situacija će se malo posložiti i jednostavno zaista ona prava brojka Bitcoina koja je će zaista i cirkulirati. U ovom trenutku to je, kažu procjene maksimalno da ga može biti oko 18 milijuna jer se puno toga zagubilo svih ovih godina, puno toga je otišlo u nepovrat. Ulazak novih ljudi u kriptovalute, nove generacije koje ulaze svih ovih godina, zamislite koliko će se tek Bitcoina zagubiti. Njemu se samo može smanjivati, može mu se samo smanjivati ukupan supply u cirkulaciji, jer će mnogi griješiti, svako malo neko će pogriješiti, neko će krivo poslat 50 dolara, neko 100, neko 10 tisuća. Evo imali smo situaciju u, u grupi Crypto Insider sinoć u, -u na Tik je rekao uh, jedan prije prošli tjedan, ja mislim 5000 dolara, ja mislim da je bilo krivo poslano. U nepovrat, nema povratka, ne znam točno kada je bila kriptovaluta, ali u nepovrat, nema natrag koliko ljudi će raditi greške sa Bitcoinom i smanjivati mu supply u cirkulaciji. I onda dolazi taj halving, prepolavlja se brzina majnanja, onda s druge strane imamo cijelu jednu adaptaciju po cijelom svijetu na kriptovalute. Ne treba cijeli svijet biti na kriptovalutama. Ne mora. Niko ne očekuje da će 8 milijardi ljudi biti u kriptovalutama. Ali samo 500-600 milijuna još kad uđe, a ući će kroz neko kroz vrijeme, uz halving, uz sve što se događa, uz nove kompanije, jednostavno, dovesti će nas do toga da će svi ovi koji sada zarađuju od negativnih članaka, pišući da je Bitcoin mrtav, propasti mjenjačnica, propasti investicijskih fondova, propasti svega, jednostavno, svi će oni opet pisati da je Bitcoin bubble kada on dođe na 50.000, 60.000, 100.000 jednom i tako dalje. Kako se postaviti kad je Bitcoin u pitanju? Kako uopće investirati u Bitcoin to će svako mora donijeti odluku za sebe. Međutim, neki dolar cost average, dolar cost average tehnika vam je kad svako malo, kad si možete priuštiti redovno, kupujete neku količinu bitcoina. 10 dolara, 20 dolara, 50, 100, 1000, nebitno koliko je. Ne trebate odjedno. Pomalo, polako. Kako se osigurati? Kupite si eksterni wallet. Ne morate držati svoj novac na mjenjašnicama. Znate li što je držanje novca na mjenjašnicama? Evo jedna dobra usporedba, uh, ovako. Imate 100 eura, Došli ste na mjenjačnicu uh, u, u vašem kvartu i rekli ste tamo, dobar dan, možete mi zamijeniti 100 eura u dolare. I žena vam zamijeni dolare u dolare i da vam na šalter novce. I vi kažete, ne, ne, neću ja to držati u džepu, uh, ja sam samo došao razmijeniti, evo vama moji 100 eura, a vi mi čuvajte dolare kod vas u poslovnici, pa ja ću doći kad meni bude trebalo po to. I onda imamo situaciju, nakon 5 dana dođe neki provalnik, provali u mjenjašnicu, ukrade sve, i vi ste ostali bez vašeg novca. Ako ste na mjenjačnici razmijenili 100 eura u 100 dolara, pa uzmite tih 100 dolara u džep, ljudi. To je vaših 100 dolara. Ista stvar vam je u kriptu. Ako ste otišli na mjenjašnicu, razmijenili 100 dolara u Bitcoin, pa povucite taj Bitcoin na vaš novčanik. Kupovina novčanika vam je najbolja investicija u životu ako pričamo o kriptovalutama i kriptotemama. I ne samo to. Znate koja je najbolja investicija za početnike ikada? da šest mjeseci ne investiraju novac, nego investiraju svoje vrijeme u znanje. I nakon šest mjeseci bit će spremniji za velike pobjede, za velike stvari u kripto svijetu, u kriptovalutama. Ne morate odmah početi investirati. Krenite od osnova. Krenite od osnova. Kako ignorirati medije? kako ignorirati njihove hajperske članke, kako se kvalitetno educirati, kako ne ući u loše projekte, kako prepoznati loše projekte, kako ne zaglaviti na mjenjašnicama, kako ovo, kako ono, puno je toga. I na sva ta pitanja trebate pronaći odgovore. Kad pronađete odgovore na sva svoja pitanja, tada ćete biti spremni za ulazak, ono baš pravi ulazak u kripto svijet i tada će vam ovo biti vodilja. Tada ćete kad vidite članak da je Bitcoin mrtav, jednostavno samo se lijepo nasmijati, kliknuti na onaj X, izaći iz njega ali jednostavno i spavati mirno. Ali sada nije vrijeme za miran san, zato jer imate još videa tu na kanalu, pogledajte što sam još spremio za vas. Pretplatite se ako još niste na ovaj kanal, dajte jedan like i mi se vidimo uskoro. Veliki pozdrav!